U mjestu Tuzla, Bosna i Hercegovina, već neko vrijeme se priča da u sitne sate hoda misteriozna djevojka u bijeloj haljini. Ispočetka su svi mislili da je šala, neki su ipak pričali i najrazličitije priče, poput one da je u pitanju djevojka koja je poginula na kapiji, a sad ne može da nađe svoj smiraj. Preplašeni građani su već s prvim mrakom zatvarali svoje kuće, a preplašena djeca su tražila zaštitu. Također ova djevojka se pojavljuje i u mjestu Gračanica. Na snimku se vidi da djevojka u bijelom prvo stoji na krovu kuće, a zatim kako hoda ulicom. Radoznali građani snimaju, oni hrabri pokušavaju da joj priđu, a nagađanja o kome se tačno radi počela su nakon prvog pojavljivanja žene u bijelom. Ali ipak je ovo bila neka neslana šala. Policija je na osnovu prikupljenih saznanja, dokaza i činjenica uhapsila trojicu maloljetnika koji su obučeni u bijele haljine i maskirani dugim crnim perikama, predstavljajući se kao demoni, đavoli koji su sijali strah građanima. Dakle, oni su ljudima pred kuće dolazili jedan po jedan u kasnim noćnim satima, ni sa kim nisu ništa pričali, a kada bi bili primijećeni, za čas bi se izgubili.